lučkog zrakoplovne baze MI-171 Eš Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, kojim upravlja kapetan bojnik Beron Bertolucci i kopilot natporučnik Tihomir Grganić. Bertolucci je diplomirao 2001. godine i peta generacija vojnih pilota školovanih u Hrvatskoj državi. Vojskodivni višenamjenskih zrakoplova je od 2007. godine. Nastavnik je letenja na Mi-8, Mi-170 Eš, to je ovaj koji se nalazi ispred nas u programu demonstracije leta na maloj visini, ali vidjet ćete kroz cijelu analizu do kuda je sve kapetan Bertolucci došao, da se stiša malo. Kapetan Mi-171 Eš Beron Bertolucci, nastavnik